Srdačan pozdrav, dragi naši prijatelji sporta. Dobrodošli u još jednoj izdanje emisije Sport nedeljom. Polako, ali sigurno, još jedan ciklus, još jednu etapu zatvaramo sa sjajnim temama. Nismo baš sretni i zadovoljni kako nam epidemiološka slika izgleda u Hrvatskoj, ali kako u Hrvatskoj, tako i u cijelom svijetu. Naravno, mi se oslanjamo na nogomet i na košarku i na vaterpolo, rukome, sve naše sportove, kako će nam to izgledati sada, ali u bližoj perspektivi. Na neki način, idealan sugovornik za ovu emisiju je profesor dr. Dragan Primorac. Čovjek koji je prije svega zadužen za liječničku službu kada je hrvatski nogomet u pitanju, ali naravno puno puta u posljednje vrijeme čuli smo ga o tome kako taj virus trenutno sada egzistira. Je li na tragu Svjetska zdravstvena organizacija da pronađe cjepivo protiv COVID-a? Kakav ćemo sport gledati u periodu, u vremenu koji je pred nama? Budite s nama. Osim njega, govorit ćemo i o hrvatskom nogometu, jer slijedi nam vrlo brzo reorganizacija hrvatskog nogometa, kako od prve, tako i do trećeg razreda hrvatskog nogometa. Prijet ćemo našim sportašima sa invaliditetom, vježbat ćemo, budite s nama, ide head, Ante završava i profesor dr. Dragan Primorac bit će s nama. Malo pomalo evo nas pred još jednim zatvaranjem još jednog kruga, 14. po redu emisije Sporta nedjeljom. Pričati što se sve napravilo u protekloj sezoni, a nema smisla, ali zato imajte kako smisla u emisiju dovesti jednog od vodećih ljudi u Hrvatskoj u borbi ili bolje kazano shvaćanju fenomena koronavirusa, posebno kada je sport u pitanju. Profesor Dragan Primorac, naš je gost, a sigurni smo da ćete po prvi puta u cijelosti shvatiti kako, zašto i na koji način ova infekcija djeluje na organizam, kako se boriti, čime se zaštititi i kada će cjepivo. Hrvatski nogometni savez, nekako je to medijski potiho odrađeno, promovirao je novi sustav natjecanja koji bi trebao zaživjeti već sljedeće godine, posebno u drugom i trećem stupnju našeg nogometa. Koordinator natjecanja HNS-a Neven Šprajcer, studijski je gost, isto kao i predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratko Kovačić, a nakon održane skupštine u Opatiji. Vježbamo i danas sa Tomom i Markom, ostanite s nama i opet. Opet se uvjerite zašto smo najgledanija sportska emisija u Hrvatskoj. Kao što smo obećali, dragi sportski prijatelji, evo na usmiraj 14. sezone Sporta nedjeljom, 612. izdanja, doktor Dragan Primorac. Prije svega moram reći naš prijatelj, jer se znamo jako, jako dugo godina i vjerujemo da će i njemu, kako vama, ali tako i njemu biti ovaj intervju malo drugačiji, jer ovo ne je politika ovdje, znači kada nećemo politiku u našu butik, ovo je sport, ovo je najgledanija sportska emisija, jedina prava nacionalna sportska emisija Sport nedjeljom i zaslužuje pravo gosta, ovako u, kao što smo rekli pred kraj 14. sezone. Profesore, doktore, hvala lijepa na dolasku. Hvala vam na pozivu. Puno obaveza, ja to je apsolutno znam, iako je vikend i neradni dan i radni dan i vama je praktički sve isto, ali kad smo dogovarali ovaj razgovor, pa bog me, nisam se baš nadao da ćemo imati ovakvu, generalno na svjetskoj razini, eksponencijalu. Da, pa mi moramo znati da vam je tijekom zadnjih 4 mjeseca, svima nama, jedna nepoznanica postajala sve više više poznanica, ali ne do kraja. I to je ono što zbunjuje. Dakle, mi u početku nismo ni pretpostavljali koja će biti dinamika razvoja ove pandemije COVID-19. Nismo bili svjesni činjenice koji opseg te infekcije će biti po svijetu. Dapače, u prvoj fazi smo čak ignorirali. Da bi došli u jednu poziciju koja je presedan u svijetu, a to je praktički karantena u svim državama, shvatili koliko postoje druge vrijednosti u životu, osim onih materijalnih i tako dalje, ponovo došli sebi, počeli normalno živjeti, možda se za jednu nijansu previše opustili i zapravo u tom trenutku se dogodilo ono što mi danas svjedočimo, ali opet ja kažem, puno optimizma. Mogu reći da je situacija bitno drugačija danas koncem lipnja nego što je bilo na početku ili, ja bih rekao, točno, to je bio početak ožujka. Ja sam se tada vraćao iz Sjedinjenih Američkih Država, kad je Amerika bila daleko od toga, zapravo svega nekoliko slučajeva. I mi danas na jedan poseban način u Hrvatskoj imamo situaciju koju imamo i uvjeren sam se s njom možemo nositi jako dobro i uspješno. Pratili smo vaše istupe, ali posebno nam je bilo drago kad smo se družili na jednom skupu koji je pod nazivom Sportaši COVID-19. Moram priznati da pokušavali smo izvući naše sportaše malo na nek kratki intervju, bilo je samo sekundu, samo da čujem šta će sad kazati dr. Primorac ili kolega Capak i tako dalje. Da. Često
Volio bih da pokušamo biti onako laički izradi naših sportaša i onih gledatelja koji nas gledaju. Dakle, recite mi, što to mi, kažem, nismo znali u 3. mjesecu 1. ožujka ili 15. ožujka, znamo sad koncem lipnja o tom virusu i u krajnjoj liniji, znate kako idu oni društvene mreže, pa kažu, pa šta ste nam napravili 2 mjeseca, napravili ste lockdown, ništa nije radilo, otišle su sve k vragu, ekonomije itd. itd. Kad gledate sad, je li to trebalo tako napraviti ili smo dobili na vremenu u ta 2 mjeseca? Da. Što je? Gledajte, to je bio period kad je nama virus kao takav bio poznat iz prošlosti, tamo negdje iz 2003. godine, 2004. ali virus SARS-CoV, bez ove dvojke. Uh-huh. Dakle, to je bila jedna velika, doduše lokalna epidemija koja se širila u području Azije, kasnije prešla na Bliski istok, dakle imamo SARS i MERS. I mi smo u tom vremenskom periodu zapravo bili promatrači. U Hrvatskoj se ništa nije događalo, to je negdje epidemija koja je bila drugdje. Mm-hmm. I u tom periodu zapravo države poput Singapura i ostali su shvatili zbog čega je potrebno razvijati mjere detekcija na način kak je do tog trenutka svijet još uvijek nije vidio. Mm-hmm. Jer su imali problem u svojim redovima. Mm-hmm. Onda vam 2006. godine izađe jedan vrlo važan udžbenik kako smo pobijedili SARS. I u njemu vam dođu, ja bih rekao, izjave koje dan danas nama obilježavaju naš put u pobjedu ove pandemije, one su vrlo jednostavne. Tadašnju epidemiju nisu pobijedile mjere u tom vremenskom periodu vrlo moderne, znači 2002., 3., 4. vrlo razvijena medicina, nego mjera 19. stoljeća ili ranije. Karantene. Karantena, samoizolacija, praćenje kretanja oboljelih i ono što je najvažnije, cijeli zdravstveni sustav je bio toliko umrežen, usprkos svemu tome, ljudi nisu mogli predvidjeti da će infekcije ući u zdravstveni sustav, to je tada bilo katastrofalno, jer su bolnice bile izvor infekcija. Ja sam zapravo koncem siječnja pročitao tu knjigu, shvatio što se događa i na jedan poseban način pokušao pripremiti kolege i Hrvatsku kako bi bili svjesni da se ne radi o problemu koji će biti lokaliziran ovaj put u Aziji. Pogotovo zabrinjavajuće je bilo kad smo shvatili da je mehanizam širenja, za razliku od tada gdje smo vrlo jasno znali da je on respiratorni put, ovaj put smo nekoliko mjeseci lutali, nismo znali da li je transmisija putem dodira, znate čak da su se ljudi presvlačili, svlačili kad bi dolazili iz tržnice, mm-hmm. da li namirnice prati ili slično. Dakle, toliko nepoznanica u tom trenutku je zapravo zbunilo cijelu javnost, ali pogotovo i medicinsku struku. Što znamo danas onda? Što sad znamo u odnosu, kažem, u odnosu na, jer dosta kontradiktorni, znate kako ljudi, da, baciš kost, ljudi se ulove i sad je sve to ispolitizirano, izdramatizirano. Pa kad govorimo sada, što sad znamo, što nismo znali u 3. mjesecu, kažem, dodi ruke, koliko vremenskog perioda moramo provesti. Tako je. Gledajte, mi danas znamo da se radi o čestici virusnoj veličine 100 nanometara, mm-hmm. znači mikro, nano, piko, znači 10 na minus 9, mm-hmm. O čestici koja je zapravo sama po sebi bezopasna, ona je umotana u jednu lipidnu ovojnicu i membranu i kao takva je osuđena na propast ako se dogodi na površini ili bilo gdje, osim ako ne dođe u kontakt sa ljudskom ili životinskom stanicom. Mm-hmm. Tada nastupaju problemi. Tada on, koristeći određene receptore koji mi zovemo angiotenzin, konvertirajući ovoga, receptori 2, prolazi, koristeći taj spike mm-hmm. ili taj protein koji je kao mm-hmm. šiljak, koristeći određene enzime i slično, ulazi i on zapravo tada kad uđe u stanicu, on se pritaji negdje 4-5 dana. Mm-hmm. Koristeći stanične mehanizme, on se počne replicirati, stvarati određene oko 25 različitih proteina. Mm-hmm. I zapravo, nakon tih 5-6 dana, virus postaje, ja bih rekao, u cijelosti funkcionalan i počne u velikom broju izlaziti na površinu stanica. I zato je nama iznimno važno, kad testiramo u ovom zadnjem dijelu ždrijela, takozvanom nazofarinksu, mm-hmm. napravite testiranje u početku i 5 dana nakon infekcije, jer u početku vam se može dogoditi da ste vi zapravo lažno negativan. Mm-hmm. Ali nakon tog latentnog perioda od 5 dana zapravo broj kopija virusa naglo poraste. I to je iznimno važan podatak koji mi u početku nismo znali, jer smo prvih nekoliko dana puštali ljude, oni bi bili
koristeći tu molekularnu metodologiju negativni, a zapravo su bili tihi prenositelji bolesti ili asimptomatski. Zato je ključno to testiranje unutar petog dana i to smo uveli kao model unutar Hrvatskog nogometnog saveza. E, i o njemu ćemo govoriti, ali sada čisto radi ove naše šire publike. Kad govorimo sada o problemu, zašto je on i je li ostalo na tom tragu da je u stvari uglavnom starije osobe životne dobi više oboljevaju ili imaju više respiratornih drugih problema u odnosu na mlađe. Zašto je to tako? Ja sam slušao vaše predavanje. Objasnite mi što se to događa kod mene koji imam od 75 godina i vas koji imate 45. Da, to je pitanje koje nama trebalo vremena da mi zapravo shvatimo što se događa, ali ono što je podloga svebu je takozvani komorbiditet. To mi liječnici zovemo. Dakle, kad vi imate jedan sustav koji je narušen nekom kroničnom bolesti, bez obzira radilo se o astmi, radilo se o pretilosti ili debljini, ili ono što je najčešće kardiovaskularnim problemima, problemima pluća, vi zapravo imate bitno oštećen sustav organizma koji je podložan razvijanju simptoma koji inače se ne vide kod zdravih osoba. Reću vam na jednom primjeru. Dakle, vi imate golemu postotak, neki kažu 87, neki kažu iznad 90%, potpuno asimptomatskih osoba koje su COVID-19 pozitivne, koji će pokazati minimalne simptome unutar prvih 5 dana većina, koja će nakon 14 dana zapravo neće ni znati veliki broj da uopće imao COVID, ali u toj fazi kad se virus replicira oni su vrlo infektivni i oni zapravo mogu napraviti probleme meni, vama i ostalima i mi za te ljude ne znamo. Što je ključno u tom trenutku? Ključno je znati da osobe koje su starije, koje imaju određena kronična oštećenja, mi se ovih dana bavimo pogotovo oštećenjem na srčanom mišiću, jer je on direktno povezan sa određenim promjenama kao promjene unutar endotela krvnih žila. To je taj određen slučaj, broj slučajeva gdje smo primijetili i kod djece i kod odrasle da dolazi do stvaranja tromba, pa uvijek postavlja se pitanje što je razlog smrti. Mi smo zapravo primijetili da ta ogroman postotak ljudi koji imaju tešku kliničku sliku, njih 50% ima u podlozi jednu od kroničnih bolesti, uključujući dijabetes. Mm-hmm. Pogledajte jednu vrlo interesantnu drugu stvar kod djece. Djeca su gotovo uvijek asimptomatska i mi pretpostavljamo što se događa. Dakle, djeca imaju relativno mali broj ili količinu tih receptora angiotenzin konvertirajućeg enzima 2. U gornjem respiranom traktu imaju ih puno, ali u plućima tih receptora imaju minimalno i virus se zadrži u gornjem dijelu i zapravo se ne spusti na pluća. Osim toga, jedan od ključnih problema koji imamo kod COVID-19 bolesti, to je iznimno snažna reakcija našeg imunosnog sustava. To je takozvana citokinska oluja. I upravo zbog toga, jer organizam se nastoji boriti, on pokrene cijelu lavinu, mehanizam kroz imunosni sustav, naši organi stradaju, kod djece ta takozvana citokinska oluja je iznimno, iznimno reducirana. I u konačnici, ono što smo primijetili kod velikog broja sportaša, se događa situacija da su to mladi, zdravi ljudi potpuno asimptomatski, koji nisu problem sebi, ali su problem okolini ako se za njih ne zna. I to su više manje spoznaje koje mi imamo na današnji dan i tu možemo samo dotaknuti informacije što znamo vezano za trudnice. Puno je teorije. Jedna od njih je da postaljica ili placenta ima malu količinu angiotenzin konvertirajući 2 receptora, stoga prijenos na dijete je iznimno rijetak. Mi imamo raspravu da li su neka novorođenčad koja su inficirana, da li se to dogodilo nakon poroda ili se dogodilo tijekom poroda. I to su vam neke danas novosti koje su postale apsolutno prihvatljive svim kolegama, a ono što ne znamo i dalje pokušamo doći do tih odgovora, naravno čineći najmanje moguće štete zdravstvenom sustavu. Što se u prošlosti događalo da smo bili euforični prilično kad bi došli sa SARS-om i sa MERS-om. Da, tako je, tako je, MERS. Bilo je bilo, imamo sve i onda na kraju stradaju bubrezi, pluća i čak i srčani mišić je bio. Tako je, srčani mišić vrlo često zna stradati, zbog toga to je jedno od pitanja koje nam je vrlo važno. Ja često razgovaram kad mojim kardiolozima iz inozemstva, prijateljima. Mi tek moramo vidjeti što se događa kod sportaša koji prebole COVID-19 kroz jedan dulji vremenski period i vidjeti zapravo što se dogodilo kod srčanog mišića. Da, da ne bi bilo... Da ne bi bilo neugodnosti, tako. Bivši ministar znanosti, obrazovanja i športa, nekako mi volimo ovo športa, iako je obrazovanje, ja, i tekako važno, sveučilišni profesor, pedijatar, subspecijalist medicine, genetike, znanstvenik, ekspert iz forenzičke genetike. Kako vi u
rekli bi u ovom epidemiološkom dijelu. Da. Samo vam je jedna stvar tu vrlo važna. Dakle, ja funkcioniram kao znanstvenik i kao kliničar. I to su te kombinacije koje većina ljudi zapravo ne žive taj način. Ili ste znanstvenik ili ste kliničar, ali ovo je jedan od američkih modela gdje vi zapravo želite inkorporirati sva nova moguća znanja iz područja znanosti, konkretno ono što mene zanima čime se bavim, to je područje genetike, molekularne genetike, ali s druge strane me iznimno zanima područje, ja sam već dugo, više možda od 25 godina u području koštanih oboljenja i to je ta poveznica sa sportom, to je pitanje i hrskavice, ali ako uđete malo dublje, onda je to pitanje cijele genetike, ali vam je iznimno važno pitanje regenerativne medicine gdje mi nastojimo danas koristiti različite modele uključujući mezohimalne stromalne stanice kako bi liječili oštećenje hrskavice. Ali tu se nadovezuje farmakogenomika, tu se nadovezuje predikcija nastanka karcinoma poznavajući genetiku. I na taj način vi zatvarate cijeli krug, a upravo golema, ja bih rekao, nepoznanica vezano za COVID-19 i vezano za područje molekularne medicine. Ako hoćete, od početka razumijevanja strukture, građe, funkcije virusa, pa krećući prema molekularnoj dijagnostici, i nakon toga se nadovežemo na serološku dijagnostiku, jedinu tehnologiju koja će nam pokazati da li je neko prebolio bolest, da li ima takozvana prototijela IgG, ono što mi radimo rutinski danas u specijalnoj bolnici Sveta Katarina. Dakle, kad pogledate ovaj jedan ogroman dio koji je nadovezan na molekularnu genetiku, onda sam ja kao i znanstvenik, kao liječnik inkorporirao u rad našeg savjeta koji ima samo jednu ulogu, a to je kako Hrvatskoj pomoći da bude što sigurnija u uvjetima ove globalne pošasti. Predsjednik se, dobili ste ponovno povjerenje Američke akademije iz forenzičkih znanosti. Dakle, jedan zaista jedan od naših eminentnih stručnjaka koji, eto, kad te Zapad, kad te Amerika ili Izrael prihvate, onda moramo biti posebno sretni i zadovoljni da vas imamo tu blizu. Spomenuli ste bili Svetu Katarinu, ja sam se pripremio. Sveta Katarina bila je vrsna govornica, vidim da ste jako dobar govornik i to je poznato da je ministar bivši jako dobar retoričar, ali na kraju su vam odrubili glavu, ja vjerujem da ćete vi odrubili glavu ovome COVID-19. Pa, znate što ću vam reći? Mene je u životu naučilo i kao čovjeka koji, znači, dolazi iz nogometa, atletike, ali iz tekvandoa. Samo mi nemojte još ići u nogomet, molim se, ostavim za to za kraj. Taj sportski dio. Što sam naučio u životu? Silu što manje koristiti ako nije nužno. Tako radimo i kod COVID-19. Koristimo našu pamet, mobiliziramo sve, ne donosimo nagle zaključke. Svjesni smo da odgovor na pitanje COVID-19 još uvijek traži brojna pojašnjenja, ali danas, u lipnju, ili u srpnju, na dolazećem, daleko smo spremni nosi se i dijagnostički i prognostički, ako hoćete, i po pitanju oboljelih koji završe unutar kliničkih bolnica. One mjere koje su napravljene, vi ste me pitali na početku, su bile apsolutno opravdane i mene bi bio strah da Hrvatska nije krenula u jednoj fazi tako intenzivno, jer mi zapravo bolesti ništa nismo znali. Dobili smo na vremenu. Mi smo zapravo taj plato koji u mnogim državama išao poput pika, mi smo ga reducirali, dobili na vremenu, pripremili se, sačuvali našu stariju populaciju, naše bake, dedove, majke, očeve, koji su zapravo učinile sve da smo mi to danas. Kakvi bi bili ljudi kad bi se odrekli tih ljudi koji su zapravo zaslužni za sve ono što mi danas jesmo? Apsolutno. I jednostavno, to je bila strategija jedina ispravna i apsolutno dajmo potporu takvim stavovima. Rekli ste da i doktor Capak u emisiji Sport nedjeljom kazao je da, ja sam mu rekao da Lionel Messi odigrao bezbroj velikih utakmica, zabio bezbroj velikih i važnih pogodaka. Koliko je ovaj trenutak sa borbom sa COVID-19 za vas osobno, za njega kaže da je ovo najveći izazov s kojim se on sreo, a možda i njegove kolege koje, naravno, ne misli samo u Hrvatskoj, nego u inozemstvu. Je li ovo jedna od važnijih utakmica koje vi igrate kad govorimo o vašoj struci, odnosno da, o vašim životno-profesionalnim izazovima? Pa gledajte, nedvojbeno da je ovo možda jedna od najznačajnijih utakmica svima onima koji su uključeni. Ja nisam infektolog, nisam epidemiolog i sa jedne druge strane participiram. Utakmice koje sam ja kao mladi liječnik znanstvenih igrao, koje su mene obilježile život, bile su vezane za identifikaciju žrtava Domovinskog rata, jedan iznimno zahtjevan projekt gdje smo mi postavljali temelje forenzičke genetike u svijetu i zapravo s Amerikancima bili lideri. Prvi rezultati koji su objavljeni iz masovnih grobnica dolaze iz Republike Hrvatske, što je bilo najvažnije, pozicionirali smo državu na način da se utvrdila istina o žrtvama Domovinskog rata. Jedno drugo
područje koje je meni bilo jedan ogroman izazov, bila je populacijska genetika, gdje smo pratili kretanje ili migracije ljudi, gdje smo u našem radu objavljenom u Science zapravo pokazali odakle dolaze današnji Evropljani. Mm-hmm. Onda smo u drugom radu objavljenom u Nature pokazali tu takozvanu out of Africa migracije, kako je taj prvi Homo sapiens izlazio iz Afrike i kako se kretao prema Euroaziji. Jedan drugi krak išao prema Aziji, a drugi je prije otprilike 50.000 godina, 40.000 godina išao prema Europi. I naravno, moja ljubav vam je sportska medicina, regenerativna medicina. To je sigurno jedan od najvećih izazova, jer je u konačnici nama ideja da oštećeno tkivo regeneriramo sa vlastitim stanicama. To nam uzima golemu energiju, ali rezultati kojima svjedočimo su fantastični. I ako to sad nadovežete ovo što vi danas svjedočimo, onda morate priznam da mi je život prilično zanimljiv. I primijetio sam, ali sad mi onda odgovorite zašto smo onda mi Hrvati ovako talentirani, od kud dolazimo? Pa znate što ću vam reći, iznenađujući je podatak, a vi pogledate da je oko 45% genetskog fonda koji dolazi od muškaraca iz današnje Hrvatske na ovim prostorima postoje od zadnjeg ledenog doba. Dakle, mi nemamo kome dokazivati ništa što se tiče naše prisutnosti u Evropi, ali naravno, nakon toga su dolazile razne migracije, dolazila je migracija neolitika koja nam je dodijela poljoprivrednu kulturu, pa su dolazile iz područja Bliskog istoka jedna mutacija koja je išla prije 10.000 godina, onda je išla jedna migracija sa sjevera koja je bila odgovorna za dolazak Slavena na ove područje. I ono što vam je najbolje kad imate jednu populaciju koja ima mješoviti genetski fond, to je inače jako važno, jer kad imate zatvorenu populaciju, onda imate problem da vam određeni geni, možemo ih nazvati bolesni geni, mogu kružiti unutar jedne određene populacije. Tako da je to dobro da smo mi diverzificirani. E, bravo, uvijek smo bili Evropa, sjetiš se svih kultura. Kaže vaš kolega Đikić da virus nije mutirao? Nisam čuo izjavu, ali sam danas vrlo jasno pojasnio. Radi se o dva odvojena fenomena. Dakle, jedno je SARS-CoV-2 i on je virus. I taj virus ima jako dugačak genom, RNK, i ona iznimno rijetko mutira, pogotovo ne u isto vrijeme na različitim kontinentima. Vrlo je stabilna i to će nam pomoći u razvoju cijepiva. A drugo je COVID-19, to je bolest. Znači, te dvije stvari ne idu jedna s drugom. Dva potpuno odvojena termina, jer dobro. Virus uzrokuje COVID-19, ali ovih dana svjedočimo da zbog niza promjena koje se događaju u atmosferi, u našoj sredini, jedna od njih je povišena temperatura, povišena vlažnost. Treći je iznimno važan čimbenik, to je ogromna doza ultravioletnog zračenja koja ide na zemlju u usporedbu sa zimom. I sve ovo ima direktne reperkusije na promjenu okoliša za virus, ali isto na naš organizam. Jer u ovim uvjetima organizam se daleko bolje nosi i nemojte zaboraviti veliki i važan imunitet prirođeni koji ima svako od nas. Nemojte zaboraviti da na našoj nosnoj sluznici imate stanice sa trepetljikama i te stanice luče niz supstanci uključujući mucine. Ti mucine imaju na svojoj površini takozvane glikane koje emitiraju receptore naših stanica i zavaraju virus, okupe ih na jednom mjestu da ih mi išmrčemo. Aha. Nemojte zaboraviti da imamo iznimno snažne imunoglobuline A i niz drugih enzima koji zapravo onemogućuju virusu da uđe u naš organizam. To je bitno drugačije nego u zimi gdje imate suhi zrak, gdje imate daleko olakšane uvjete ulaska u virus. I kad vi pogledate sve ove parametre koje sam ja naveo, a niko danas ne može sa sigurnošću tvrditi koji su, jasno. Vi imate jednu uvjet koji vam je doveo do toga da imate jednu cijelu sredinu koja istodobno ne odgovara virusu, ali stimulira imunosni sustav kod čovjeka. Dakle, i zato nema oki burni reakcija. Tako je. I zato se ne govori o tome da je nešto oslabilo, jer niko ne može govoriti o tome, nego mi govorimo o terminologiji stvaranja određenih uvjeta. Kakve će promjene doći na jesen sa povećanjem temperature ili slično, vidjet ćemo. Ali opet smo dobili vrijeme. U međuvremenu se razvija cjepivo. Mi već sad ulazimo u treću kliničku studiju, ako gledamo neke od vodećih kompanija. Prva faza je pokazala, pogotovo kad govorimo za ova cjepiva koja u sebi sadrže takozvanu glasničku RNA, koja bi trebala dati taj protein umjetno napravljen koji će dovesti do iznimno snažne reakcije organizma i stvaranja protutijela.
prva faza je pokazala da se to događa. Sad smo u drugoj fazi, u trećoj fazi treba biti više od 10.000 ispitanika prije nego što bi dobili odgovor. Odgovor. Dakle, ovdje se radi samo o tome da nam je svaki dan, svaki mjesec dragocjen kako bi dobili što više znanja se borimo protiv bolesti. E sad, ono što je vrlo važno, dakle, je li smatrate da na neki način kroz nekakvih šest, u stvari ovako, onaj koji je prebolio COVID-19, isto i tu se spekuliralo na neki način kakav mu je obrambeni mehanizam, da li je otporan, koliko dugo. Kolega Branko Kolarić iz Andrije Štampara, epidemiolog, rekao je da se je procjena od 6 mjeseci do godine dana. Govorimo to jer, nažalost, imamo naše sugrađane u Hrvatskoj koji su prebolili COVID. Je li oni mogu biti sad mirni po vama? Šta je, kako? Gledajte, vi imate niz virusa kojemu ostavlja trajni imunitet. Ovdje niko nema dovoljno podataka, mi znamo nekoliko stvari koje se događaju. Znamo da kod mlađe i populacije u srednjoj dobi ponekad je koncentracija ili količina proizvedenih imunoglobulina G jedva detektabilna, dok je ona bitno viša kod starih populacija. I oko toga možemo raspravljati. Ja ću vam reći što ja smatram i druge kolege. Smatram da se pored tog humoralnog imuniteta koji razvija protutijela jako osnaži i takozvani stanični imunitet koji ide putem te limfocita i u kombinaciji imate jednu sjajnu reakciju. Dakle, u ovom trenutku niko ne može dati odgovor na to pitanje. Mi ćemo ga vrlo brzo doznati, ali nema nikakve dvojbe da čak ni razina IgG-a nije dostatna ako nemamo još jednu drugu vrstu protutijela koja zovu neutralizirajuća protutijela koji sprečavaju vezanje virusa u stanicu. Dakle, priča je vrlo, vrlo kompleksna, ali za sve one koji žele napraviti testiranje, to smo nedavno radili za članove klubova prve nogometne Hrvatske lige i stožera, gdje smo pokazali da je svega 2% populacije preboljilo COVID-19. Tu analizu smo radili koristeći analizu specifičnih protutijela, IgA protutijela za SARS-CoV-2, IgG protutijela i to onih koji su odgovorni za dva različita segmenta. Jedan je bio spike protein ili taj šiljak protein, a drugi je bio za nukleokapsidni protein. I to smo napravili u specijalnoj bolnici Sveta Katarina, ali istodobno dva testiranja ili 700 uzoraka sjajno su napravili u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Andrija Štampar pod vodstvom mog prijatelja doktora Šostara i pokazali smo zapravo jedan podatak koji je sjajan. Nitko od igrača i članova stožera nije bio pozitivan, ali ako pogledate serologiju, 2% populacije je prebolila COVID-19. Ali da, samo još ovo jedna sekundica, ono što mene zanima, to je doktor Capak je isto tako kazao, onako dosta pozitivno ispred sportaša na druženju u Zagrebu, kaže, najvjerojatnije ćemo dobiti taj imunitet krdaka, to kaže, to mi je, ali dobro, ajde, to je taj stručni naziv. Da. Negdje tamo u proljeće, krajem proljeća sljedeće godine, ali je uvjeren da bi do tada i cjepivo moglo biti. Vrlo kratko, nismo babe Vange, ali je li mislite da bi to moglo biti, je li to realno? Ma gledajte, nikada do sada u povijesti čovjeka toliko vrhunskih znanstvenika nije participiralo u razvoju cjepiva i to nam daje ogromnu nadu. Nemojte zaboraviti da mi ne želimo ući u zamke koje se ušlo 2012. godine, kad su objavljeni radovi pokazali da za SARS-CoV imamo razvijeno cjepivo koje briljantno diže protutijela, gotovo identično razini protutijela koje razvija osoba oboljela od COVID-a nakon. Međutim, što je bio problem? Kod eksperimentalnih životinja imali smo oštećenje jetre i pluća. Dakle, moramo biti vrlo oprezni jer znamo koja su ta dva mehanizma i moramo, ja bih rekao, čuvati i biti skromni, ne izaći sa podacima prije nego što znamo što govorimo, jer ponekad se znate zaletiti u entuzijazmu i napraviti štetu. Jasno. Davor Šuker poznat je po tome da je imao sjajan instinkt kao golgeter. Jako, jako biranim riječima govori o vama, o vašem radu i zajedničkim snagama, kažemo tako, Hrvatski nogometni savez, Sveta Katarina, vi osobno, napravili ste, iako je to o tome već i pisano i govoreno, ali evo par rečenica, odlučili ste pokazati Europi, kažemo to tako, gle, mi imamo hrvatsku pamet, osim što smo na svjetskom prvenstvu drugi na svijetu, u Europi smo priznata reprezentacija i kao sportaši i kao nogometaši. E sad ćemo vam pokazati kako je naša znanost jako dobro može imati jednu predikciju, odnosno pretpostavku u datom trenutku, kako stvoriti preduvjete za organiziranje jednog natjecanja kada u Europi svi su rekli gasi, nosi kabele, ništa od toga. Da. Mi smo to odradili, odnosno vi ste to odradili zajedno s Hrvatskim nogometnim savezom. Kako je došlo do te suradnje i što ste na neki način dali Europi?
Evo, gospodo, imate papir za što ste na neki način na društvenim mrežama i na raznim portalima dobili brojne pohvale. Hvala vam lijepo. Možda najbolje američki tjednik, časopis Balkan Insider, on je stavio jedan veliki naslov, pazite Amerikanci, gdje su u naslovu stavili Zdravstvena komisija Hrvatskog nogometnog saveza je vratila nogomet Evropi. Bravo, bravo. Mislim da je sve ostalo višak. Radi se o tome da je predsjednik Šuker, izvršni odbor, reagirao sjajno na ideju, a tada je bio rizik, nemojte se zaboraviti, da je to bio period najdubljeg, ja bih rekao, najdublje krize koje je Hrvatska proživljala kroz karantenu, a mi razmišljamo, svjetska depresija, a mi razmišljamo o otvaranju. Zdravstvena komisija Hrvatskog nogometnog saveza, par sjajnih pojedinaca koji su odradili na terenu, od doktora Vlahovića, Bahtijarovića, moji blizni suradnika koji sjede u zdravstvenoj komisiji. Gledajte, mi tada izlazimo sa prijedlogom da dajemo preporuku da po 5 igrača krene sa treninzima, da dođu direktno sa automobilom od kuće bez druženja i slično, da nema ulaska u svlačionice, da na treningu nemaju nikakav kontakt, da nastoje reducirati igranje glavom. Paralelno kad vidimo da sve funkcionira, naravno mi im kažemo nećete se tuširati, nećete ulaziti u klubske prostorije, idete odmah kući, dižemo tu populaciju. Treneri i stručni stožer nosi maske, po mogućnosti ove maske N95, M3 koje su zaista izvrsne. Držimo distanciju prilikom trčanja. I mi napravimo jednu fenomenalnu stvar, zapravo pripremimo, počnemo pripremu naših igrača, dok su drugi sanjali o tome i u tom trenutku kažemo to nije dovoljno, uvodimo molekularno, uvodimo serološko testiranje. Što to znači? To znači da svjesni činjenice da to testiranje će nas pozicionirati kao prvu državu koja je to napravila, naravno to su krenuli i drugi, Njemci i slično, ali nemojte zaboraviti da je prvi rad znanstveno objavljen u Journal of Global Health, objavljen iz Republike Hrvatske. Od svih država na svijetu. Bravo. I zove se hrvatski model. I mi smo nakon tog testiranja vrlo jasno pokazali kako se drugi trebaju ponašati ako žele natjecanje unutar svojih država i međunarodno natjecanje kako bi nogomet bio čist od COVID-a. Bogu hvala, do današnjeg dana to funkcionira i naravno to je model koji smo vrlo jasno rekli da ga želimo ponuditi svim članicama Hrvatskog olimpijskog odbora, Saveza, i na taj način želimo zaštititi hrvatski sport od onih neugodnosti koje COVID-19 vrlo često donese. Ne za sportaše, oni su zdravi, ali za sve one s kojima se oni druže i vi onda dobijete taj prijenos koji ide rapidno. I na taj način zapravo stvorite probleme vlastitoj državi i stvorite kontrareklamu. U tom trenutku reklamu koju smo mi stvorili u Republici Hrvatskoj bila je golema po cijelom svijetu. Da. Mene su ljudi zvali iz cijelog svijeta i rekli što se to događa u Hrvatskoj, da Hrvatska nudi model takav intenzivan. Ja sam samo rekao, pokušavamo slijediti stope naših reprezentativaca. Apsolutno. I recite mi, samo jedan detalj kod tih testiranja tih naših nogometaša tada kad ste radili, oni su bili negativni, ali ste imali nekakve naznake, negdje ste mi pročitali u nekom članku da je bilo neki koji su bili u kontaktu s nekim. Pa gledajte. Je li bilo takvih? Da, ja ću vam sad reći kakva je situacija. Prvo, želim ovdje iznimno poslati snažnu poruku hrvatskim nogometnim klubovima. Dakle, ja sam impresioniran odgovornošću predsjednika klubova, trenera, igrača. Ona je vjerojatno nezabilježena u hrvatskoj povijesti što se tiče nogometa. Mi nismo imali jednu situaciju da je neko od članova stožera, vodstva kluba ili igrača se ponašao drugačije od mjera. Dakle, mene to učinilo iznimno ponosnim. Mi nismo znali da li možemo kontrolirati jednu tu cijelu populaciju. Ja govorim jasno, da mi testirali. Jasno, koja je to armija? To je apsolutno. I oni su pokazali da Hrvatska ima puno razloga vjerovati tim ljudima. E sad, naravno da mi imamo informacije da su neki stranci putovali, da su bili u kontaktu. Bože moj, jel, granice su tada bile, to je bilo prije ovoga zatvaranja granica. I ja mogu vjerovati usmenoj predaji, ali ipak kao znanstvenik vjerujem samo dokazima. Povjerenje je dobro, ali kontrola je još tako bolja. Tako je, medicina zasnovana na dokazima. Jasno, jasno. I ovako za kraj, jer rekli smo 30 minuta, znam da žurite. Da. Jeste li, imam ovako pa brzi pitanja, jeste li zabrinuti s jedne strane za finalizaciju tog hrvatskog nogometnog prvenstva, za događanje sporta u Hrvatskoj i u svijetu? Bojite li se ovih eksponencijalnih brojki koje su na svjetskim razinama prisutni? Je li ima straha od nekakvog opet zatvaranja, restrikcija? Gledajte, od mene nikad nećete čuti, jer ja sam jednostavno tako educiran, dolazim iz takvih sustava gdje ću ja tražiti probleme. Ja sam osoba koja će tražiti rješenje. Rješenje, okej. Okay.
Maska, da, ne, koliko ona zatvorena, pomože? Zatvoreni prostor, kad god možete, kad idete, stavite masku zbog toga što ta maska prvenstveno širi druge, štiti druge od vas, ali vas štiti jer ćete u jednom trenutku nećete si dirati nos ili usta, a u kratkom vremenskom periodu će i ovlažiti zrak tako kada ga budete respirirali, pomoćete vašim tim stanicama sa trepetljikama, odnosno vašem prirodnom imunitetu. Je li civilni stožer civilne zaštite i posljednje vrijeme, kažem, ima kolege koji kažu da je malo ispolitizirano sve to skupa, kako vi to vidite, jer se koristi ova pandemija za političke nekakve poene i tako dalje, vidimo da je doticaj ramena problem, da je šaka problem, iako su se mi pozdravili ovako, ali nismo se sad niti ljubili, niti grlili. Po meni, ja ću vam reći kako ja gledam, po meni nespojiva politika i znanost. Dakle, u politici vi možete imati određenu fleksibilnost promišljanja, a znanost je egzaktna. Tako da ja u svakom slučaju ta dva pojma želim svakako odvojiti i tako se ponašam. I za kraj, tekvando. Tekvando. Neku lijepu vijest smo primili, ali iako je ostalo negdje zabilježeno u nekakvim portalima lokalnim, ali je došlo do nas, jer smo sportska nacionalna emisija. Šta je to bilo? Gledajte, tekvando je moja ljubav i znate da je to puno, puno godina prošlo i iznimno sam zahvalan kolegama iz Evropske tekvando federacije na zlatnoj medalji glede mog vlastitog doprinosa razvoju tekvando i tom počasnom sedmom danu. I to je bilo sjajno kad je gospodin Brežan i svi drugi koji su zapravo doajeni Hrvatskog tekvandoa bili na tom jednom događanju kad su mi donijeli taj dar, a moram vam priznati da sam prije toga imao jedno vrlo ugodno iskustvo koje je došlo direktno od korejskog veleposlanika tijekom prošlogodišnjeg skupa Nobelovaca, kad su mi donijeli tu diplomu koja je bila povezana za sedmi dan. To me učinilo iznimno sretnim i to su ljudi koje ja volim. To je period mog života od gotovo punih 40 godina. I kao bivši viceprvak bivše države, kao osoba koja je osnovala prvi VTF klub u Južnoj Hrvatskoj, kroz kojeg je prošlo više od 8000 zaljubljenika tekvandoa, naravno da vam je to uvijek drago srcu, a ja sam osoba koja uistinu živi, voli i učinit će sve za sport. I na jedan poseban način to vam je jedno priznanje za vaših proteklih 40 godina. Hoćemo li gledati Evropsko prvenstvo i Olimpijske igre sljedeće godine? Pa gledajte, sve... Dali ste odgovor, ali ja još volio još jedan put radi našeg gledatelja. Sve što ja vidim i što čujem od kolega koji su puno dublji od toga, dakle govorimo o kolega koji rade pri Međunarodnom olimpijskom komitetu, čini se da se to dogodi. S druge strane, ja vam moram priznati da su te kolege koji opet globalno razmišljaju rekli da nikada neće dozvoliti da se ugroži život sportaša ili publike. Idemo ostaviti ovaj vremenski period nekoliko mjeseci da dočekamo i razvoj situacije, eventualno cijepivo i bit ćemo puno pametni. Doktore Primorac, hvala lijepa na dolasku u emisiju Sport nedjeljom. Dugo godina se znamo, ali evo, konačno, nažalost, ne baš zbog sporta onako direktno, ali evo, bit će prilike, vjerujemo, u onim nekim pitomijim vremenima kad ćemo možda i distancu imati malo kraću, pa će i publika biti ovdje i napravit ćemo jedan pravi spektakl, ali svakako u ovom trenutku hvala lijepa na ovim minutama koje ste odvojili za naše gledatelje. Hvala vama i od srca svako dobro vama i vašim gledateljima. A mi, dragi prijatelji, evo, obećali smo pravog gosta na zatvaranju 14. sezone. Nije još kraj. Imamo još članove Hrvatskog nogometnog saveza, koordinatora natjecanja. Nekako rekli smo ne ispod radara, nego nekako onako možda u par crtica u medijima prošlo je najava reorganizacije natjecanja od prve Hrvatske nogometne lige do 3. i 4. razreda našeg nogometa. Kako će to sve skupa izgledati u nastavku? Budite s nama. Proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti. Samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR.
Aspira, priča vašeg uspjeha. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata, čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. U najgledanijoj sportskoj emisiji Sport nedjeljom često nam vole kazati da protežiramo nogomet, a logična stvar, jer to što bi rekao gospodin Zorislav Srebić, davno je prestalo biti najvažnija sporedna, to je najvažnija glavna stvar, stvari najvažnija stvar na svijetu. Nogomet je postao jedan globalni biznis i jedna globalna priča koja dovoljno se sjetiti što je napravila naša reprezentacija, pa kakav je doček bio i kakve su stvari emocije preplavile cijelu Hrvatsku, cijelu planetu. Neven Šprajcer, dugogodišnji djelatnik u Hrvatskom nogometu, koordinator natjecanja Hrvatskog nogometnog saveza, naš je današnji gost. Neven, hvala lijepa na vremenu koji se odvojio. Hvala vam na pozivu. Kakav nogomet gledamo u postkoroni? Pa gledamo vrlo dobar nogomet, da ne kažem odličan, mogu čak reći iznenađujući, s obzirom na takvu pauzu, gdje bez obzira ovoga igrači koji su sigurno profesionalci, bili su donekle u treningu, moraju biti radi sebe, radi održavanja forme i svega ostaloga, ali ipak bez onih zajedničkih treninga i probnih utakmica to nije ista priča koja je iznače u ostalom dijelu prvenstva ili ostalom dijelu priprema kad se priprema za nastavak nekog natjecanja. Iz tog razloga smatram da ovoga sve ekipe u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi su možda čak iznenadile svojim igrama, pogotovo onim zalaganjem što se pokazalo da je svim dečkima stvarno bila želja da što prije krenu i da se vrate na zelene terene. Često sad dalje u ovome povratničkom dijelu vidimo dosta iznenađenja, zna se dogoditi i rezultatski fijasko onih favorita i tako dalje, ali moram to postaviti pitanje čovjeku koji dolazi iz Hrvatskog nogometnog saveza. Naši nogometni suci, jesu li dobro usaglasili se u post-koroni kada je VAR s jedne strane, a s druge strane odluke koje donose na travnjaku, jesu li kompatibilne u datom trenutku? Gledajte, ja ću reći prije svega svoje osobno razmišljanje, da meni žao uopće da je došlo do sankcije pravim dečkima koji su napravili onaj previd na polufinalu Hrvatskog nogometnog klupa u Rijeci, jer oni su isto ljudi, griješe. Moramo znati isto tako jednu stvar, da su i oni ušli u te utakmice bez jedne prijateljske utakmice ili možda s jednom. I ti suci za prijateljske utakmice, kroz prijateljske utakmice koji imaju desetak po 15 prije početka nekog natjecanja, na taj način se pripremaju i dobiju nekakav osjećaj šta i kako i u kojem momentu procijeniti i donesti neku prosudbu. Desilo se to što se desilo, ja smatram stvarno da prije svega sam siguran da nikakve namjere nije bilo. Greške su bile na oba dvije strane. To je sastavni dio nogometa, možda mi to preveliko, nažalost, u Hrvatskoj, ne u Hrvatskom nogometnom savezu, ali u Hrvatskoj kao društvu, to se diže na možda neku veću potenciju, ali nadam se da ćemo jednog dana, pogotovo u primjenu VAR-a, gdje se tada prvi put VAR od 20 slučajeva samo je tu u tom trenutku pogrešio, da u primjenu VAR-a da će nam i nogomet postati puno i čišći i bez više sumnje ili manje sumnje prema tome. Ima li straha u HNS-u kada je korona u pitanju? Pa ima i svakodnevno promišljamo na tu temu, znači razgovori su stvarno na svakodnevnoj bazi. Naglasit ću sad možda, evo, vaši gledatelji nemaju tu informaciju, mislim da smo mi jedna zemlja u Europi, ako ne u svijetu, koja je nastavila u prvom stupnju sve tri kategorije. Znači prva muška nogometna liga, prva liga žena i prva malo nogometna liga. Mislim da u Europi sigurno niko nije, ne znam da li je neko u svijetu, osim onih koji su bili, ajmo reći, pošteđeni ovoga virusa. Znači napravili smo sve da krenemo u natjecanja, naravno napravit ćemo sve da ta natjecanja završe, ali ako dođe do nekakvog problema više sile, pogotovo ono
što se tiče tog COVID-a virusa koji još nije otišao i tome ćemo se morati prilagoditi. Znači svakodnevno, moguće su svakakve promjene, ali osnovni nam cilj je završiti sva natjecanja u prvom stupnju. Je li bio izvršni odbor? Ne, bit će kroz jedno desetak dana. Desetak dana, a hoće li biti i tema i to? Pa apsolutno, to je svakodnevna tema. Tu imamo radnu skupinu koja i naravno operativci u Hrvatskom nogometnom savezu, gdje je čak i uključeni sam predsjednik, izvršni direktor, tajnik i radna skupina koja se sastoji od dva liječnika Hrvatskog nogometnog saveza, člana komisije, znači tri epidemiologa, gospodin Breznik, gospodin Iveta i ja, i svakodnevno se razgovara šta i kako i gdje reagirati. Kratko ćemo samo ostaviti ove nogometne aktualnosti, čisto iz razloga toga što naš nogometni gost iz Hrvatskog nogometnog saveza, Neven Šprajcer, došao u emisiju Sport nedjeljom zbog teme koja je nekako, neću reći ispod radara prošla, nije prošla, ništa ne prolazi ispod radara, pogotovo u današnje vrijeme, ali na neki način moramo znati da ljudi koji su u savezu promišljaju o sustavima, nije to od jučer, o sustavu natjecanja, koliko je neko natjecanje sustav koje ga kreira aktualan, koliko je atraktivan, koliko donosi na neki način neku novost ili nekakve trendove koje prati. Pa možda malo u dnevnom sportskom tisku jest provučeno i na nekim medijima, ali s obzirom da sport nedjeljom ide ipak na razini Hrvatske cijele, praktički od Prevlake pa do Dunava, morate znati o čemu se promišlja u HNS-u. Dakle, dok ovo budemo pričali, vidjet ćete naravno i tu našu grafiku. Izgled lige 1., 2., 3. stupnja natjecanja za natjecateljsku godinu 2020. i 2021. Da ja sad ne bih govorio, pustit ću našeg gosta, ono najvažnije. Prva Hrvatska nogometna liga ostaje sa 10 klubova. Ide se na neki način na povećanje druge Hrvatske nogometne lige. Pa gledajte, evo, prije svega hvala u ovom uvodu i puno ste rekli, a i jednu jako bitnu stvar, koliko god ko misle da je to nešto ispod radara, nije ništa ispod radara, mi smo u dvije godine se komunicirali. Kažem, ljudi se nisu bavili. Slažemo se, možda nismo dovoljno ni... Ono, mainstream mediji su to nekako, da, to ih ne zanima. Pa možda i mi nismo tu dovoljno izašli prema medijima. To mogu jeste, došli ste u Sport nedjeljom, pa onda vam je to dobro. Da, hvala vam lijepo. Ovoga, ali, znači, mi smo, taj sustav se razrađuje već godinu i pol dana. Od kad se došlo do one, ne kažem, pogreške, nije to pogreška, još jednom ću ponoviti. Znači, mi smo došli do pet trećih liga na način Hrvatska je posložena preko županijskih saveza i putem središta. Znači, imamo pet središta u koje su uključeni svi županijski savezi i tako se na tom nekakvom nivou se donose odluke. U tom trenutku su, nakon tri treće Hrvatske nogometne lige, tri središta od pet bila za promjenu da se ide na pet trećih liga, da ne vide svojstvo natjecanja kroz tri treće Hrvatske nogometne lige, a prva Hrvatska nogometna liga i druga su bili jedinstvene. Kroz taj razgovor cijeli smo uvidjeli svi da smo tada pogrešili sa tih pet trećih hrvatskih liga. Znači, to je možda bio korak unazad, ali evo, jedan korak unazad gdje se stvorila situacija da se napravi korak unapred, a to je promišljanje i ideja, ja se nađem i konačna odluka da od 2000 sezone 22-23 krene jedinstvena treća hrvatska nogometna liga. Ostanimo još na aktualnoj natjecateljskoj sezoni. Dakle, druga hrvatska nogometna liga, postoje treća liga istok, sjever, središte, zapad i jug. Od godine 2021-22 prva hrvatska nogometna liga ostaje na 10 klubova, smanjuje se druga liga sa 18, jel tako, od namjera je da se spusti na 16, ostaje i dalje 5 trećih liga, a tek od 22. odnosno 23. pa do 20, prema 25. i 26. te naše lige dobile bi prefiks. Prva liga bi postala elitna liga, ta druga liga bila bi prva liga, to su već uzori, su nam i premiership i imamo još puno takvih primjera. Druga liga bi u stvari dobila ime po sustavu natjecanja, odnosno u kompoziciji onih najjačih trećeligaških današnjih sredina. Jesam li u pravu? Druga liga, odnosno jedinstvena treći stupanj. Treći stupanj natjecanja. Tako. Dakle. Prvo, evo da odgovorim na ono prvo pitanje, ispričavam se, kratko ću samo, zašto liga 18 ove godine, 20-21? To mi je, to je važno naglasiti. Iz razloga, mislim, gledali smo da zaštitimo sve sredine i da budemo donekle fair i sportski na svim nivoima prema svima. Znači, nije fair ako se prekinulo natjecanje da neko ispada,
Mislim da bi to bilo, bilo je zemalja koje su donijeli takve odluke, da budemo iskreni, ali smatrali smo da je to korektno, da nitko ne ispada iz nijedne lige koje se nisu nastavile natjecanje, a druga stvar da se onima koji su po propozicijama imali mogućnosti i uvjete da uđu u viši stupanj, da im se kroz neki sustav kvalifikacija omogući da uđu u viši stupanj. Iz tog razloga smo sve lige ispod prve hrvatske ispod prvog hrvatskog nogometnog stupnja proširili, samo za sezonu 2021. Ovo što ste sada nastavili i da odgovorim na to drugo pitanje, konkretno taj treći stupanj, jedinstvena treća hrvatska nogometna liga, da, ona je taj cilj koji bi trebao biti motor, iz kojeg razloga. Uvjerili smo da, mislim da je to, da ćete realno i vi to prihvatiti, a to je da zadnjih 5 godina, nažalost, nekako smo došli do toga da uvijek molimo nešto pod navodnicima klub koji će ući u prvu hrvatsku nogometnu ligu. Sada ulazi Šibenik kao prvak, apsolutni, ali nema velike razlike, možda čak i mala prednost za Inter Zaprešić, koji je možda sad najugroženiji da ispada iz prve hrvatske nogometne lige. Želja je u stvari kroz tu taj treći jedinstveni stupanj ojača drugi stupanj, da u drugom stupnju dobijemo 4-5 klubova koji će ravnopravno konkurirati za prvu hrvatsku nogometnu ligu i tada dobiti jačinu te druge i pojačati naravno prvu hrvatsku nogometnu ligu. Što bi trebala u stvari značiti taj drugi stupanj hrvatskog natjecanja u nekom periodu koji slijedi? Je li on taj istinski bazen koji mora biti u stvari razvojna liga rekli za ovaj? Rekli ste dvije ključne stvari. Fantastično. Možda ćete imati prostor za Hrvatski nogometni savez zaraditi. Oh. Ovoga, šalim se. Dvije ključne stvari su da ta liga bude kvalitetna na način da dignemo 3-4 kluba koja će ravnopravno konkurirati u prvoj ligi. Uh-huh. I po infrastrukturi, i po igračima, i po financijama, i po svemu ostalome. To mi je jasno. I drugi stvar je da kroz tu ligu stvaramo i damo mogućnost više napretka mladih igrača. To je važno. Jer došli smo u jednu situaciju da i u drugoj i u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi gospodin kolega Krpan, glavni instruktor Hrvatskog nogometnog saveza, izvadio podatak da naši reprezentativci u 17 i u 19 koji igraju i za B momčadi i za A momčadi, konkuriraju za juniore. Dobro. Oni koji nemaju B momčadi samo u drugoj hrvatskoj nogometnoj ligi, nažalost imaju po 1000 ili 1200 minuta godišnje. Znači, otkuda ćemo, a trebao bi imati nekakvih 50 utakmica puta 90 minuta, to je nekakvih 4,5. Znate kakve su to razlike. Znači, gledamo sustav kako bi kroz taj drugi stupanj, a i treći stupanj, dali prostora tim mladim igračima koji će ipak i u 17, i u 19, i u 20, nebitno, koji će ipak igrati seniorski nogomet, a na nivou kvalitete koja je sada druga hrvatska nogometna liga. I to bi bilo negdje, taj govorimo i dalje drugom stupnju, optimalno negdje 16 klubova, jel? Ne, drugi stupanj bi se od sezone 22-23, drugi stupanj bi se smanjivo na 12. Na 12, znači dakle. On ide na 12, ovaj treći, ali govorimo u situaciji kada se stvori elitna prva liga, odnosno dakle. Elitno natjecanje, okej. Okay. Da li će biti elitna liga ili kako će se već znati, ne znam, ali to je primjer radi da to je čisto tehničke prirode, jer kako će zvat, možda bude Bog da nekakav dobar lukrativan sponzor, pa neka se zove kako god, kako god da. To je što se tiče druge hrvatske nogometne lige. Ono što je opet sad, ne vidim, sad ćeš reći, to je možda moje mišljenje, ali opet prateći tu drugu hrvatsku nogometnu ligu, lijepo je vidjeti B ekipe, ovi naši prvoligaša, složit ćeš se, lijepo ih je vidjeti, ali nekako bi tu ono, gledam vrh, onda ne znam, desi se da od nekoliko sezona posljednjih imamo u prvom, u prvom redu, odnosno redoslijedu od 5 klubova, imamo praktički 2 ili 3 kluba iz prve hrvatske nogometne lige. Ponovit ću jednu stvar ovoga, upravo sad što smo i na kontekstu ovog vašeg pitanja. Nitko nije u ovom sustavu razmišljao da bi trebalo i da je neko protiv B ekipa prvoligaša. Ali samim time mi smo već sada došli do neke spoznaje, znači i oni traže kroz taj drugi sustav nekakve povlastice, da igra mlađih, više mlađih igrača pod obavezno da moraju nastupati, da im se dozvoli nekakav širi spisak igrača, kadar i to što su prošle godine spomenuli propozicije na zahtjev drugoligaša, da ne nabrajamo još od nekakve stvari, znači koje nogometno sa aspekta B momčadi i prvoligaša ima logike, razvojne su, okay. Ali pitanje je koliko su razvojne za cijelu ligu. E, to. Pitanje je, opet ponavljam, koliko tih njihovih mladih igrača igra u svemu tome, po statistički to nije perfektno ono što smo mi očekivali, ali ono što je zašto je najbitnije je ta treći stupanj jedinstveni. Je razlog da mi već sada imamo informacije da ćemo kroz 2 ili 3 godine imati još 2 ili 3 najmanje B ekipe prvoligaša. Aha. Pa sad zamislite drugu ligu od 12 klubova u kojoj je 6...
Znači, kako ćemo dobiti onda onih četiri da konkuriraju za prvu ligu? Nema smisla. To je cilj, ja sam siguran da se to prezentira, a na govijestiću najbitnu stvar za to. Vi znate da smo u pregovorima oko TV prava, to bi trebao biti veliki impuls za prvi i drugi stupanj hrvatskog nogometa, znači nešto iznad svih očekivanja što je do sada bilo, vidjeli ste kroz ostale različite medije, a treći stupanj bi Hrvatski nogometni savez preuzeo brigu o tom sufinanciranju tog stupnja. A često znamo da kad se napravi plenum druge Hrvatske nogometne lige, kažu joj da nam malo mrvice prebace ovi prvoligaši. Da, je li to od rezultata reprezentacije, je li to TV prava? Šta ćemo na neki način sa tim drugim razredom naše nogometa kad su te financije? To će njima puno, puno značiti. Ma, apsolutno. Ja se nadam da će već od sezone 2021 Hrvatski nogometni savez se uključiti u pomoć i pogotovo jer znamo kako je ova godina COVID abnormalna godina, ovo nije normalna godina, nažalost, da će se Hrvatski nogometni savez već od ove godine uključiti kroz neku vrstu pomoći klubima druge Hrvatske nogometne lige i apsolutno moje osobno razmišljaju da oni to zaslužuju, ali mislim da tako razmišljaju i svi u savezu. U stvari sad zaokrećemo jednu ploču, do sad smo se bavili bazom, pomažemo županijskim savezima, puno su infrastrukturu ulaže, možda osobno po mom razmišljenju previše, to bi trebalo biti obaveza lokalnih zajednica i države, ali znači mi ćemo imati kroz 5 godina možda nekakvih blizu 100 miliona kuna ulaganja od hrvatskog nogometa, kad uzmemo terene, umjetne terene, 18 miliona kuna za pomoć za infrastrukturu kroz županijske saveze, ogroman novac. A sad se možda i okrenula priča i došlo vrijeme da počnemo razmišljati o kvaliteti i zadržavanje kvalitete u hrvatskom nogometu, pogotovo tih mladih igrača. Jer sad ću vam reći, u selekcijama, što je posao glavnog instruktora, ali kako sam tamo uključen pa vidim sve te dopise i pozive, u selekcijama U15, U17, U19 ne bi vjerovalo 30 igrača kad su ti selektivni procesi, kad su najboljih 30 koji se bira onda na završnici ide po 20 igrača, je po 6-7 igrača iz dijaspore hrvatskih igrača. Prije je bilo 1-2-3. Sada je 6-7 u svakoj selekciji. Jel to zabrinjava? To je taj razlog zašto mi idemo na ovaj sustav. Da, da. 6-7 igrača, tih 6-7 igrača je u svakoj selekciji U15, U17, U19, 5 nosioca kvalitete hrvatske reprezentacije. A da vam kažem da smo već 2 igrača U17 izgubili, jednog nam je uzdala Švedska, jednog Njemačka. I to će se ponavljati sve više. I mi moramo naći sustav kroz koji ćemo mlade igrače, recimo sada u drugoj ligi imamo primjer da je 3 ili 4 igrača će možda biti od ove godine do 21. godine. U jedinstvenom trećem stupnju će biti 4 igrača do 19 godina koji će morati nastupati. Bravo, bravo. Bravo, jer kad smo govorili o Šimunićima, o Rakitićima i tako dalje, malo smo to govorili kako je to lijepo, vidiš kako to savez pazi sve, da ništa ne prođe ono što smo rekli na početku ispod radara, ali s druge strane smo bili svjesni, nemojmo da to postane tradicija, da mi sad ganjamo ljude koji su vani, a imamo ovdje bogom dane talente da nam u stvari nemaju uvjete za svoj razvoj, a jedan od preduvjeta je upravo i sustav natjecanja. Kad smo spomenuli tu drugu ligu. Sad govorimo u stvari o trećem stupnju natjecanja koja će se zvati druga liga jednom. Želja je da to bude na današnjoj platformi, pričamo o klubovima koji baštine treću hrvatsku nogometnu ligu. To će biti liga, zvat će se druga liga sa prefiksom ili sufiksom sponzora sa 16 klubova. I ovo što ste rekli, sufinanciran će biti dio troškova od strane Hrvatskog nogometnog saveza. Gledajući jedan vaš nastup, odnosno svoj nastup na Hrvatskoj nogometnoj televiziji, našim prijateljima, dosta sam uvjerljivo djelovao, ali s druge strane, nekako tvoji sugovornici koji su bili tu, sugerirali su, koji dolaze iz tih niže raznih klubova, su rekli, pitanje je koliko objektivno mi sada, sa pretpostavkom za 2-3 godine će to proći vrlo brzo, imamo klubova koji će iz te treće lige moći participirati, ali mislim, stvarno, stadionski, infrastrukturno. Vidi se što je profesionalac pravi i zamijetio si da je tamo nedostaje jedan odgovor. Pa upravo smo napravili analizu. Napravila se analiza u kojoj je vidljivo, iz koje je vidljivo da imamo 45 klubova koji mogu zadovoljiti drugi stupanj natjecanja Hrvatskog nogometnog saveza, odnosno trenutno sada drugu Hrvatsku nogometnu ligu. U tih 45 klubova i gradova koji ispunjavaju infrastrukturne i sportske kriterije, financijske, naravno to će se prilagođavati ili pripremati kroz jedan period, je bitna stavka ta da je najmanje 35 već igralo drugi stupanj, čak neki prvi stupanj hrvatskog nogometa. Poput recimo Marsonije, je li tako? Poput Dubravnika, Marsonije, Junaka i Sinja. Bravo, izvanredno.
Pomorac, Kostrena, da ne nabrajamo Karlovac, da ne nabrajamo dalje. Apsolutno, apsolutno. Znači, to su sve stadioni za koje smo se uvjerili da uz lakiranje, ono što se kaže, će dobiti licencu za infrastrukturu za drugu Hrvatsku nogometnu ligu. Po svim informacijama i podacima, to su klubovi koji imaju 6, 7, 8, 9, 10 selekcija mladeži, znači ni tu nisu kritični. I sada je samo bitan taj prepoznavanje tog trenutka i probuđivanje tih sredina da financijski ili neki sponzor ili grad ili općina stane za toga to pogura. Ponovit ću još jednom, pa Dubrovnik je bio 15 godina član jedinstvene druge lige Jugoslavije. Prvoligaš hrvatski, Segesta, sada da nabrajam opet sve dalje, gradove i klubove koji bi to mogli i mislim da uopće neće biti upitno, a još jedan podatak, sada imamo ligu 18. Dva kluba nam najmanje ili tri neće ući po licencama. Uh-huh. Znači kad dođemo na 12, već tih 9 negdje spuštamo. Uh-huh. Znači klubova ima. Klubova ima i neće biti problema. Dobro, tu će trebati biti jako pametan i mudar i u pregovorima sa lokalnom zajednicom. Absolutno. Danas sutra. Jer zato je taj period od 2 godine da sve pripremimo. Da se klubovi pripreme. Na kraju postojat će taj i četvrti razred hrvatskog nogometa. To će biti copy-paste ovoga sad postojećeg Petrića. Tako je, bit će treća liga Osijek, Varaždin, Zagreb, Rijeka i Split. Ovo je zaista jedan, ja bih rekao, jedan strateški razvojni plan hrvatskog nogometa u sljedećih 5 godina i to je dokaz da Hrvatski nogometni savez ima razloga zašto bi na neki način promišljao u ovom pravcu, jer svi živimo i na neki način funkcioniramo od uspjeha hrvatskog nogometa kako u ovom elitnom razredu, tako i u Hrvatske nogometne reprezentacije. I sada, kako smo, vjerujemo, na platformi Hrvatske dali vama uputu kako će taj naš nogomet izgledati. Ajmo se opet vratiti u ovaj present day, što bi rekli u Amerikanci u današnje vrijeme. Često razgovaramo sa ljudima iz Splita, i Hrvoje Vejić, i Mario Carević, i predsjednik Brbić Hajduka, često zna davati izjave za Sport nedjeljom i razgovaramo uvijek, naravno, ta famozna tema s Hajduka i odnosa Hrvatskog nogometnog saveza. Mislim, moram vas to pitati, ja znam da ne, često možda i ne sudjelujete u direktnim razgovorima, ali u Splitu uvijek kažu što god mi kažemo u HNS-u odbiju. Pa dobro, gledajte, sad ste prvo rekli koliko sam sudjelovao, nisam dugo sudjelovao u razgovorima direktno s Hajdukom. Ali ovako, vaše mišljenje čisto. To vodi izvršni direktor, gospodin Kustić i predsjednik, naravno. Ali mogu vam reći iskreno da ne znam koji su to bili njihovi nogometni zahtjevi koji su bili odbijeni. Znači oni bi isto tako trebali argumentirati da li smo taj prijedlog, nije bio prihvaćen. Vi znate kad je bio razgovor oko udruge prvoligaša i onda se ta HNS ne da. Pa 8 klubova se izjasnilo ili 9 da nije za taj način. Zašto? Jer moraju odvajati trenutno od sebe neke novce da bi ta udruga funkcionirala. Što se tiče Hrvatskog nogometnog saveza, vjerujte, ja mislim da nema tog čovjeka koji bi bio protiv te ideje. Ali svoje vremena sam bio čak i tajnik udruge prvoligaša godinu dana, pa znam svake godine i u ono vrijeme udruga. I u ono vrijeme udruga, jer mali je novac bio TV prava, sad se ovo, ako ovo se ostvari, ja vjerujem da će ovo će biti fantastična jedna priča, možda i platforma da jednog dana se nešto i promijeni. Mi smo svake godine, na kraju godine, još gospodin Marković pokojni, nažalost, bio ovoga predsjednik, svake godine, na kraju godine, 1,5 milijuna, 2 milijuna kuna pozajmice od HNS-a, odnosno donacije HNS-a prema udrugi da bi se udruzi da bi se zatvorili sve. I to je taj problem. Za druge stvari ne mogu reći, ali ja što se tiče osobno mene i dole platforme cijele Dalmacije, pogotovo Splita, naših aktivnosti u 17, u 19 reprezentacija, kvalifikacija, čak i gospodina Brbića, ako hoćete, ili gospodina Ercega, predsjednika Županijskog saveza i svih tamo ljudi, ja fantastično sarađujem. Ja nisam nigdje osjetio, i čak i sad na plenumu klubova druge lige koji je bio, gdje su bili gospodin Stanić i gospodin Kepčija, ja nisam osjetio nikakav amozitet, nego rasprava. Ono što nam fali je dijalog i dijalog rješava sve probleme. Hajduk je, kad ste spomenuli sad na neki način iz saveza, zaista sjajna vijest, ako to zaživi, a Bog da zaživi, taj novac, ili kako bi rekao predsjednik saveza Kolač, će biti kudi kamo izdašniji. Zašto Hajduk inzistira na tome da bi on nešto posebno radio, imali u tome platforme, iako vrlo brzo su argumenti za takav jedan stav bili pobijeni, jer mislim, organizacija natjecanja Prve Hrvatske lige je pod ingerencijom HNS-a, u kojem Hajduk igra. Još jednom ću ponoviti, nisam u tome bio uključen. Okay. Znam da je kroz medije više, kroz ovako neformalne razgovore, da je Hajduk poslao nekakav dopis sa nekakvim zahtjevom da se nešto preispita, ali šta god su oni tražili,
ili da se treba preispitati ili da se možda poboljša, mislim da im da su već dobili odgovor ili će ga dobiti i ništa nije upitno. Znači, okay. Sve što se toga tiče, oni su sudionici Hrvatskog nogometnog saveza koji svi drugi imaju jednaka prava kao bilo koji klub u Hrvatskoj. Naravno, prvoligaši prije svega imaju malu prednost. Ajmo sad ovako brzo potezno. Infrastruktura, mislim da smo jedna od rijetkih emisija koja je satrala ovdje i lokalne dužnosnike i političare i osobe koje na neki način određuju smjer našeg novca. Infrastruktura u Hrvatskoj, rekli ste, savez je nekoliko puta naglasio važnost tih terena, pa i gostovanje Hrvoja Vejića koji je gledao kad smo ga snimali u Kranjčeviću, rekao tu mi je nekad noga znala doći do koljena, koliko je upadalo, kako je sad to drugačije, ali teren je jedno, cijela jedna priča zaokružena je nešto drugo. Pampas će se izgraditi, on će biti jedan od najmodernijih stadiona u ovom dijelu Europe. Kako na neki način predsjednik Šuker često zna sa svojih pozicija, mikrofona i javnog obraćanja ljudima, političarima, reći pomozite nam. Još uvijek nismo došli do toga da imamo nekakav konsenzus. Pa ako ćemo za početak, evo, u gradu Zagrebu. Pa gledajte, ovo je jedno stvar, da ne ponavljam riječi predsjednika Šukera koji stvarno to stalno ponavlja, to je to, mi smo, zamijenjene su teze. Uglavnom, Hrvatski nogometni savez je bogat savez i ovisi o svojim natjecanjima i reprezentaciji. I 99,9% novca ode nazad prema klubovima, bazi i proizvodnji igrača da bi reprezentacija bila što uspješnija. Ponovit ću, 2017. godine kad su bili izbori za predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza, mislim da se gost bio, siguran sam da bio gost Njemačkog nogometnog saveza i mislim Škotskog predsjednici su bili. I onda je direktor Kustić izašao i rekao je u ovoj godini ulažemo toliko miliona kuna u terene, to. Na kraju obraćanja predsjednika Njemačkog nogometnog saveza i čestitke i ono sve što treba ići u protokolu, je rekao mislim da se šalite ovo da će HNS ulagati u terene. Čovjek nije mogao vjerovati i otišao iz Hrvatske s uvjerenjem da je to šala. Znači, to je taj problem. Uzet ćemo susjednu Sloveniju, nemojmo se okretati Bosni i Srbiji, da ne podcjenjuju nikoga ili Albaniji, ajmo gledati ono što je bolje. Pa ni u susjednoj Sloveniji, ja ne znam klub, čak i Maribor i Olimpija koji su poluprivatni klubovi, da ne kažemo, da ulažu u infrastrukturu. Mm-hmm. Kod nas imamo stadion Pampas, što ste rekli što se radi, imamo stadion Rujevicu, imamo Drozinu koja je nadograđena, ne da ju je napravilo. Imamo Polju. Ok, ali hoću reći ova dva stadiona, to su privatni novci. A privatni novci, na to. Mi na u 30 to, godina da. Države nismo nijedan stadion napravili, da je država napravila jedan ili manjih, a sad ću vam reći primjer, ok, možda i bogatija država i sve apsolutno. Mađarska navodno je napravila u 5 godina 25 stadiona, 3 arene, plus 250 arena po Mađarskoj nogometnoj travnji. E, to je ta razlika. Ne treba biti, ne treba nama nešto velebno, niti taj nacionalni stadion, obaveza, ali je obaveza da imamo 5 dobrih stadiona i da imamo tih 250 terena po Hrvatskoj. Kad kažemo mi, govorimo o Hrvatskoj, nismo iskoristili, bojim se, u toj mjeri svjetsko srebro. Nismo sigurni, evo, kratko ću tu govoriti, nismo sigurni. Da, i kad smo već spomenuli Zagreb... Ali ne krivicom Hrvatskog nogometnog saveza. Ne, pa sad smo argumentirali na kome je to. Pa evo, u krajnjoj liniji i grad Zagreb, spominje se istočna tribina koja će možda biti zatvorena. Malo pomalo se dobro, neke grad Zagreb, evo, grad Zagreb možda ima jedan problem, a to je samo taj stadion. Grad Zagreb je ipak... On je otvorio jako puno. Jedno 15 centara umjetnih trava, ovoga, onoga i svega što je sad pokrenuo i Hrvatski nogometni savez na nivou cijele Hrvatske. Ali ne znaš što mislim, ipak kad dođe reprezentacija... Mora imati, da i nije toliko uspješna reprezentacija, grad ko grad i Dinamo zaslužuje bolji stadion. Dođe Cristiano Ronaldo, kažeš mu čuj, gledaj tamo, nemoj gledati ovaj stadion dok izađeš na travnjak. Mislim, to je ogledalo, ono što kažemo u karikaturalnom dijelu ili nekakvom onako štosnom fora konverzaciji, Hrvatsko narodno kazalište, glavni Zagrebački trg, još par ovih centara i sportska arena koja je tu i onda ti ostaje još da pokažeš nekakav muzej ili stadion koji bi trebao se dići, da mi u stvari spuštamo glavu i sramimo se onoga što imamo. Dobro, pričat ćemo i dalje, mi ćemo i stalno pričati i poticati na neki način. Hvala I za kraj definitivno, šta je s Karlovcem? Pa dobro, evo, Karlovac je sada kroz ovaj sustav, ali opet koji Šibenik zasluženo bio prvak četvrte Hrvatske nogometne lige, ulazi ili je ušao u treću Hrvatsku nogometnu ligu. Tu moram pohvaliti gradonačelnika, ovoga koji je, evo, Karlovac je recimo u zadnjih godinu dana, odnosno 9 mjeseci, uz pomoći Hrvatskog nogometnog saveza investirao u stadion 6,5 milijuna kuna, obnovljena je nova atletska staza, novi travnjak je napravljen nakon Univerzijade, nakon 87. godine i
znači svi uvjeti sutra, da ne kažemo, može imati licencu infrastrukture za prvu Hrvatsku nogometnu ligu, rasvjeta, sve ono je tamo, sada trebaju se ljudi u klubu posložiti, gledati prema naprijed i nadam se da će se vratiti u najmanju ruku u drugi stupanj hrvatskog nogometa. Neka tako bude, grad na četiri rijeke to zaslužuje, znamo povijesno kako je, koji je to bio rasadnik talenata. Vjerujemo isto tako da na zadovoljstvo ovih atletičara i svih ostalih baštenika koji imaju priliku sada vježbati kada se Nogometni savez uključi u revitaliziranje i makeover stadiona u Karlovcu, a ne samo u Karlovcu. Pričali smo kroz emisiju Sport nedjeljom koji su sve objekti kada je nogomet u pitanju napravljen, posebno travnjaci. Neven Šprajcer, koordinator natjecanja Hrvatskog nogometnog saveza, bio je naš gost. Naravno, sve smo malo ovako dotaknuli. Kad se male ruke slože, sve se može. Pjesma onako koja uveseljala nas je dugi niz godina kada je unisona obitelj Hrvatskog nogometnog saveza, a to ona jest u posljednje vrijeme, onda nema stvari koje ne možete riješiti. Samo naprijed tako, Hrvatski nogomet to zaslužuje. Sport nedjeljom je tu za sve onako na neki način informativno i bajpasno prema našim gledateljima da se zna kako i na koji način ćemo gledati hrvatski nogomet u godinama koje slijede od onog elitnog do četvrtog razreda hrvatskog nogometa. Nevene, hvala lijepa na dolasku emisiju. Hvala vam na pozivu još jednom. Idemo dalje, dragi prijatelji, imamo još puno toga kroz ovu emisiju. 14. sezona, polako, ali sigurno, bliži se kraju. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti. Samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR. Vlastita proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće. KTC. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević, kraljevski čuvar vašeg vida. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Dragi sportski prijatelji, evo Sport nedjeljom u pozavršetku jedne programske sezone. Voli podvući crtu s nekim od predsjednika. Imali smo u emisiji Dragana Primorca, imali smo u emisiji Hrvatski nogomet. Imali smo puno vježbanja tijekom ovih utakmica, odnosno emisija koje smo odradili, imat ćemo i ovoga puta. A za kraj predsjednika moramo imati. Predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora, Ratko Kovačić, naš gost. Evo, nakon završene sjednice Skupštine Hrvatskog paraolimpijskog odbora, ovdje u prekrasnoj Opatiji, u bajna, ti biseru našega mora. Kakvi su zaključci, što su glavne teme bile i nekako naglasak je bio, čini mi se, na Milki Milinković. Da, danas smo održali u Opatiji, ovom prekrasnom ambijentu u hotelu Ambasador, skupštinu Hrvatskog paraolimpijskog odbora, jasno držeći se svih higijensko-epidemioloških preporuka. I bila je to jako uspješna skupština. Krenuli smo sa svečanim dijelom, dakle pozdravnim govorima, podjelom priznanja najboljim sportašima i udrugama u neparolimpijskim sportovima i rekreacijskim aktivnostima,
a i zatim smo premijerno prikazali film o Milki Milinković, našoj proslavljenoj paralimpijki koja je 10 puta sudjelovala na paralimpijskim igrama i prva donijela medalju za Hrvatsku 1992. godine u Barceloni. Da, lijepo se bilo prisjetiti, da. Naravno, veliki svijetli trenutak hrvatskog paralimpizma. Kako završava nam ova naša programska godina, 100 godina smo partneri i pratimo naše sportaše, osobe s invaliditetom. Užasno, bar ovih 6 mjeseci, užasno turbulentna godina. Pa je, evo, mi danas smo imali zapravo izvještaj o 2019. godini koja je bila jako uspješna i rezultatski. I ono što smo planirali da imamo dobru predparalimpijsku godinu, to smo ostvarili. I sad smo sa nadom čekali da će se održati paralimpijske igre kako su one odgođene. Morali smo reprogramirati aktivnosti, napraviti rebalans i izmijeniti aktivnosti jer nema natjecanja, ono što je najvažnije. Već sada imamo uspjeh u kvalifikacijama, dakle imamo evidentne kandidate iz četiri sporta, od toga dva nova sporta, para taekwondo i bočanje. Znači, već smo ostvarili jedan uspjeh, ali očekujem da ćemo još doći do kraja kvalifikacijskog ciklusa, negdje do sredine iduće godine, da će se moći održavati natjecanja i da ćemo još steći paralimpijskih natjecatelja i u drugim sportovima, ali ono što je najbitnije danas doneseno što se tiče vrhunskog sporta, da nesmetano se nastavljaju dalje programi vrhunskih sportaša, odnosno paralimpijaca i paralimpijskih kandidata, kako bi oni imali odgovarajuće uvjete za trening, pripreme i nastojat ćemo im osigurati da vidimo da imaju što više natjecanja, jer bez natjecanja ne možeš ići na paralimpijske igre, to je jedan isto veliki dio priprema i to. I tako da ćemo sada raditi na tom programu. Ovo nam je uzrokovalo izmjene i dopune proračuna, tako da smo jedan dio proračuna Hrvatskog paralimpijskog odbora uz potporu Zduša, jer evo danas je s nama na skupštini bio i gospodin Družak, dakle ispred Središnjeg državnog ureda za sport, prvi čovjek hrvatskog sporta u ovom trenutku, i mislim da je vrlo jasno rečeno da naša namjera da idemo jedan dio sredstava preusmjerimo u razvojne aktivnosti, da je to dobro primljeno i već sada to ovoga realiziramo, i mislim da će programi jačanja stručnih kapaciteta, odnosno angažiranje trenera da rade u lokalnim, u sportskim klubovima, donesti velike rezultate. Moram pitati, 30% je smanjen proračun za ovu godinu, je li tako, tu na toj platformi? Pa na toj platformi, da, oko 30%. Ali nisam shvatio da bi to remetilo nešto sad. Je li to nekakav remetilački faktor za natjecanja ili akcije ne, koje ste ne, planirali? Ne, mi smo predvidjeli i u programu jesu predviđena sredstva za ona natjecanja za koja predviđamo da bi se mogla održati. Sportaši znači neće ako biti neće, tu. Ako se ta natjecanja neće održati, mi ćemo probati napraviti sa okolnim zemljama, sa zemljama kojima imamo dobru suradnju i koji imaju kvalitetne natjecatelje, da napravimo neka međunarodna okupljanja i uz to i natjecanja, jer to je jednostavno potreba svih sportaša. Dobro, očigledno su sad to neke privremene mjere, kako Hrvatskom paralimpijskom odboru, tako i olimpijskom odboru. Da, ali to nam je najvažniji zadatak, jako će teško biti održati formu za nastup na paralimpijskim igrama. Jasno, idemo sve sa pretpostavkom da će sve biti u redu i da će se iduće godine nesmetano održati. Ma ne. Dobro, okay, mislio sam sad zbog 2020. godine tih 30% da li nešto remeti u nekim planovima ili je to nešto što je realno s obzirom da nema natjecanja? Da, mi smo naš ukupni program smanjili za oko 30%. Dobro, to nisu one, pretpostavljam da ste išli logikom stvari, ono što je najmanje važno u ovom trenutku.
s obzirom na... Ne, da, uvijek idemo na taj način da one neophodne stvari i bitne stvari se moraju da odraditi, maksimalno pomognemo, ali ako sada nemaš natjecanja, jasno, jasno da smo ih morali... Čisto radi javnosti. Otkazana su evropska svjetska prvenstva, neka kvalifikacijska natjecanja. Ne, jednostavno ako ih nemaš, nema smisla da budu u budžetu. Jasno. Predsjedniče, razgovarali smo za vrijeme onako korone i pred samu koronu i kad je lockdown se dogodio i prvo otvaranje, na neki način, rekli ste, neka treninzi počnu. Što su oni kazali, treninzi, u kakvom su stanju naši sportaši? Vidjeli smo i Matiju Sloupa i brojne sportaše. Nije bilo, hvala Bogu, pretpostavljam, nikakvih korona susreta. Ne, nemamo nikakve informacije. Dakle, zdravstveno stanje svih je u redu. Neki su čak i iskoristili ovo vrijeme da su sanirali neke ozljede koje su ih pratile, kronične. I mislim da je... Za sada situacija u redu, vidit ćemo kako će se to reflektirati u budućnosti i mi smo već sada za srpanj planiramo neka natjecanja da održimo domaćeg. Možete li reći o kojim, šta planirate? Planiramo u stolnom tenisu državno natjecanje napraviti, održati u Splitu od 10. do 12. 7. i onda krajem mjeseca planiramo u Puli napraviti Croatia Open u atletici. Dakle, ono tradicionalno natjecanje koje uvijek održavamo u svibnju, sada bi napravili u 7. mjesecu, što je vrlo bitno da omogućimo našim sportašima da imaju odgovarajuće natjecanje i jasno odgovarajuću konkurenciju. Vidjet ćemo ko će nam moći iz inozemstva doći. Predsjedniče, evo ga, malo smo u stvari dotakli i skupštinu, vidim da je sve stvarno prošlo unisono. Hrvatska paraolimpijska obitelj djeluje zaista kao jedinstveno tijelo i to je nekakav prvi zalog, čini mi se, za sve ove akcije koje vas čekaju. Nadamo se da su turbulentna vremena, prije svega zbog epidemiologije, mislimo, tih uvjeta da su iza nas, da će se zaista govoriti u buduće samo o onome što mi inače volimo, koji su rezultati, koliko ste medalja uzeli i tako dalje. Hvala vam lijepa na vremenu. Hvala vam. Bićemo uz vas i dalje, evo 14. sezona iza nas, vidimo se u 15. sezoni. Hvala vam lijepo. Idemo dalje, dragi prijatelji. Rekli smo kako smo vježbali kroz ovu našu korona krizu prvi i završit ćemo na neki način sa dobrim setom vježbi. Pa onda kad odete na ljeto, samo vidite što smo radili u protekla 2 mjeseca, imate cijelo ljeto treninga. Bok svima. Dobrodošli na Hardbody 2.0 Next Generation. Ja sam Tomislav Dolušić, kineziolog iz Zagreba, osnivač Hardbody Board Flow trening sustava. Pridružite nam se u vježbanju u prirodi, vježbajte s nama na Sportskoj TV kroz emisiju Sport nedjeljom. Danas je s nama naša Hardbody trenerica iz Dubrovnika, naša Zrinka Šimunović, Hardbody Dubrovnik. Pa krenimo društvo. Board to flow, vježbanje u prirodi, jahači stav. Krećemo sa abdominalnim disanjem, lagani lijepi udah na nos i po mogućnosti također izdah na nos. Dođemo gore, odručimo, idemo u našeg Egipćanina. Udah na jednu stranu, rotacija ramena na suprotnu stranu. Sad ćemo malo spajati za leđa. Polako ćemo probati spojiti prste. Udahom promijenimo i lijepo spajamo traga izdah. Idemo lagano udahom vratom u jednu stranu. Udah, resetiramo malo vrat, nježno izdah. I idemo stupati malo u mjestu. Suprotna ruka, suprotna noga, društvo. Fino. Idemo malo plivati prema naprijed. Ajmo malo ramena još dodatno razgibat. Idemo malo unazad kroz naše resetove. Sad ćemo se lagano spustiti dole u čučanj. Idemo lagano dole. Fino, stavit ćemo jedan dlan dole i pogled gore u nebo. Udah. Idemo gore. Izdah. Super. Sada ćemo iz ovog čučanja doći malo naprijed. Prošetat ćemo se na dlanove. Doći ćemo u poziciju plenka, izdržana na dlanovima. Idemo mali zavislaj u jednu stranu, hop, i na drugu stranu. Udah i lijep izdah. Sad se lagano vratimo u naš čučanj. Dođemo ovdje lagano kralježe oko kralježe gore i napravit ćemo jedan takozvani hindu čučanj. Ruke su naprijed, društvo, sad ćemo ići na prste lagano i spustimo se na pete. Jedan poseban čučanj, zove se hindu čučanj, i lagano na pet. Super. I odmah ćemo se ubaciti u poziciju medeka, lagano dole, i šetat ćemo poput mede
4 koračića naprijed i lagano 4 nazad. Tu ćemo malo zastati, iz ove visoke pozicije idemo u puni hindu sklek, vrlo zahtjevan, lagano kroz dlanove i laktove, pratite Zrinku i mene, dođemo u poziciju kobrice i dignemo gore kukol. Fino, dignemo gore, tu malo zastanemo u našem medeku i sada ćemo lagano dignuti lijevu nogu gore poput repića i poslat prema bližem laktu, malo zadržati. Idemo opet gore. Opet ćemo to istom nogom prema kontralaktu. Dosta zahtjevna vježbica, ali naravno prepuna benefita. I spustimo dole. Ajmo sve na kontra stranu. Na kontralakat. Fino. Lagano. Spustimo dole. Spustimo se malo na koljena. Na naš resetić. Idemo lagano u most. Sa peta dignemo gore kukove, napravimo luk lijepi i sve na kontra stranu. Tako, super. Sada ćemo napraviti jedan poseban čučen sa otvaranjem. Udahom idemo naše kondora, zadržimo lijepo i lijepo se opet skupimo. Poput pravog kondora, udah, otvorimo se lijepo. Izdah. Ajmo još dva puta. Dignut ćemo lijevi repić i polako se spustiti u punog škorpiona. Tako, ako treba malo sjednemo dole, zastanemo ili smo gore i produžimo se u plesački most gore. Fino. I vratimo se u poziciju medeka. Idemo lagano zafederirati sve na drugu stranu. Kroz repić, u škorpiona i gore u most lijepo. Tako, ekipa. Idemo sa iz ove pozicije 90-90 sa zadnjom nogom malo prema naprijed. I zarolamo, 1, 2, 3, 4. Ajmo lijepo, udahom, cap, 2, 3, 4. Idemo lagano, nježno, u maci prema naprijed. Znači koljena su ili spuštena kao mala maca, ili malo iznad zemlje kao mačka. Fino ekipa, doći ćemo u poziciju krokodil skleka. Znači, nogice krokodila, tu smo na koljenima, idemo usko laktovi, polako dole, hop, izdah, promijenimo na kontra stranu. Znači, jedan mali krokodil sklek, mijenjamo ruke, fino, spustimo koljena, malo zafederiramo, doći ćemo do pozicije čučnja, 3, 2, 1, ići ćemo u našeg malog majmunčića, postavit ćemo dlanove, lagano poskočiti u majmunčića, spustiti dole dlan, produžiti prednji iskorak, malo zadržati, vratimo se lijepo. Tu smo, ajmo sve na suprotnu stranu. Majmunčić, mekano, fino, hop, hop, dlan, noge u zraku ili dole, ajmo još. Sad ćemo malo prosurfati, surfamo lijepo u tom čučnju s jedne na drugu stranu. Tako, lijepo. Idemo malo podignuti samo u mjestu, suprotna ruka, suprotna noga. Samo u mjestu za početak. Pa idemo malo prošetati u tom račiću, 4 koračića naprijed. Ajmo polako prema naprijed probati. Hop, hop i 4 nazad. Idemo još jedan put račić, puni kazačok. Opa, biramo svoju razinu, svoju progresiju, nikad u crveno kao što znamo. Ok ekipica, ajmo stopalo preko stopala. Po 90, ruke su spojene, udah i zadržimo gore, izdah. Ajmo, udah, lijepo izdah. Malo prosurfamo, još ćemo jednog zmajića napraviti, malog zmaja. Visoko smo na dlanovima, visoko smo i lagano se spustimo. Znači, cap, idemo jednog malog zmaja. Hop, još jedan, hop. I za sam kraj našeg flowa, 4 umirajuća, udaha, izdaha. Evo ga, drago društvo. Puno vam hvala što ste vježbali s nama u prirodi, sa Zrinkom i sa mnom i s našom dragom emisijom Sport nedjeljom na našoj Sportskoj TV. Pratite nas i dalje kroz emisiju, kroz Sportsku TV i naravno na našem Hardbody YouTube channelu. Flow on! Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOKS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOKS HR.
Najbolja zabava u gradu. Maredo. Dođite u Optiku Kraljević, Gajeva 19, Importane centar, Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević, kraljevski čuvar vašeg vida. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Jedan, dva i tri i kraj još jednog izdanja emisije Sport nedjeljom. Vjerujemo, poštovani prijatelji, da ste uživali, da ste dobili nekakve informacije, posebno ove koje su aktualne. Budite s nama i već sljedeće nedjelje, iako ćemo imati nekakav posebni stil i posebno izdanje, Summer Edition, takozvani Sporta nedjeljom. A naravno, iz ove emisije, ukoliko nešto želite saznati, čuti ili ste propustili, naravno, osim naših repriza na partnerskim televizijama, imate na našim društvenim mrežama i portalu sportnedjeljom.hr. Do nekog novog druženja, u nekoj novoj sezoni, u nekim boljim vremenima, ostanite zdravi i veseli. Do sljedećeg druženja, srdačan pozdrav!